Dragi učenici, lijep pozdrav. Rješenja kvadratne jednadžbe ste dobili postupkom svođenja na potpun kvadrat. U ovom videu ćete se upoznati sa tehnikom svođenja na potpun kvadrat na jedan malo drugačiji način. Zadajemo kvadrat neke stranice, neka bude 3, i pravokutnik iste visine i proizvodne širine, u ovom slučaju 2. Zbrojimo njihove površine. Sada pravokutnik raspolovimo. Jednu trakicu širine 1 smjestimo desno od kvadrata, a drugu ispod kvadrata, kao što je na slici dolje. I uočimo da nam je u stvari zbroj ovih površina 3 na kvadrat i 2 puta 3 jednak razlici površina kvadrata stranice 3 plus 1 i kvadrata stranice 1. Na isti način napravite promatranje za kvadrat stranice 5 i pravokutnik širine 3. I izjednačite površine. Ako 3, odnosno 5, zamijenimo sa x, dobit ćemo proizvoljni kvadrat stranice x i širinu isto tako proizvoljno označimo s b. Na isti način možemo uočiti da je zbroj površina x puta x i b puta x jednak razlici površina kvadrata stranica x plus b pola i b pola. Uočimo da nam je x na kvadrat plus bx plus c kvadratna jednadžba, te stoga možemo zaključiti da nam je 3 iz prve jednadžbe rješenje kvadratne jednadžbe x na kvadrat plus 2x minus 15 jednako 0, a 5 da nam je jedno rješenje kvadratne jednadžbe x na kvadrat plus 3x minus 40 jednako 0. Istom tehnikom, samo obrnutim redoslijedom, zadajemo kvadratnu jednadžbu i pokušajmo dobiti drugo rješenje ovih dviju kvadratnih jednadžbi. Dakle, opet izjednačimo površine kvadrata i pravokutnika sa razlikom površina kvadrata, tako da sredimo na izraz za razliku kvadrata, kao što ste to vjerojatno već radili i na satu, i iskoristite gotovu formulu na kraju za rješenje. Prva kvadratna jednadžba nam je x na kvadrat plus 2x minus 15, 2 nam je b, raspolovimo, dobit ćemo 2 kvadrata, jedan stranice x plus 1, drugi stranice 1, i rješavanjem izraza dobijemo jedno poznato rješenje 3 i drugo minus 5. Na isti način drugu kvadratnu jednadžbu x na kvadrat plus 3x minus 40 jednako 0 riješimo tako da trojku raspolovimo, dobijemo kvadrat stranice x plus 3 polovina i manje stranice 3 polovina, i drugo rješenje nam je minus 8. Riješite sada sljedeće zadatke i provjerite rješenja. Za ovu treću jednadžbu uočimo da nam se radi o oduzimanju. Da li nam je princip razmišljanja isti? Pogledajte i razmislite što se dogodilo sa razlikom površina dvaju kvadrata. I kao dodatni izazov, ako znamo da nam je opća kvadratna jednadžba ax na kvadrat plus bx plus c jednako 0, dok je normirana za a jednako 1, potražite odgovor na pitanje kako riješiti opću kvadratnu jednadžbu dopunom do potpunog kvadrata, dakle ovom tehnikom s površinama, i riješite sljedeću jednadžbu. Puno uspjeha u računanju!